Prije samog početka podcasta htio bih se svima zahvaliti na velikoj podršci koju pružate i meni i radu cijelog ovog YouTube kanala. Naravno nemojte zaboraviti lajkati video, isto tako pretplatiti se na kanalu ukoliko to još uvijek niste. I ostaviti neki komentar za algoritam jer YouTube ne voli neke određene teme o kojima ovdje otvoreno razgovaramo tako da malo potaknemo što veću vidljivost. Samo komentirajte bilo šta za podršku i da video kao takav bude što vidljiviji na YouTube. I naravno za sve one koji dodatno žele podržati i mene, i rad, i kanal, možete se pridružiti kanalu, a to možete negdje kliknite dolje da se pridružite kanalu, od prilike sigurno ćete vidjeti. I hvala još jednom, uživajte u još jednom podcastu. Tarik, ovaj, do, dobar, zapravo kod tebe je sad već kasno, tako? Da, kod već, mene je sad uh, pola 11. već. Pa dobro, svaka čast, kad ideš spavat onda ideš. Ako jedan, ne, ne idem nešto rano spavat, ako jedan i ne idem spavat. Šta ima u Dubaju? U Dubaju je trenutno jako lijep. Počela je zima, što znači najljepše vrijeme za zaboravak u Dubaju. I evo, danas sam bio ovaj, na plaži. Nakon pet mjeseci, jer cijelo ljeto nisam otišao do plaže, ako mi je 20 minuta vožnje, i prvi put evo, nakon pet mjeseci da sam otišao malo na plažu, jako, jako ugodno, lijepo vrijeme. A u Dubaju, kod Dubaju, stalno se nešto novo dešava, stalno je, stalno su pozitivne vijesti, tako da kažem, ono što mogu reći, da ovdje negativnih vijesti nema, prije svega u medijima, i ako se nešto negativno desi, nikad se ne, javno ne objavi, i samo su pozitivne stvari, stalno se nešto novo dešava, evo, sad je ovaj, mislim za dvije sedmice uh, Abu Dhabi bi uh, Formula 1 utrka Formula 1, tako da je dosta oko toga priče i imaju razni koncert, ko će doći, ko će gostovat, tako da, et, to je aktuelna tema u Dubaju, a ostalo je sve zaista super. Od svih mjesta, ovo smo ranije nešto malo pričali, kako to da ste odlučili otići baš u Dubaju? A, u Dubaji sam se ja preselio neplanski, A, to je bilo, kaj, sad si, ne znam možda tačan datum, ali evo, bilo je to april 2021. godine, to je bilo poslije onaj, onog prvog vala korone, onda je trebao i za nove godine je bio drugi val korone. I tamo su malo pustili da, da se ljudi mogu kretati i ja i Leda smo ovdje došli na sedam dana, bio je moj rođendan u martu i mi smo u kraju marta ono kao, iskoristit ćemo to da, da dođemo u Dubaj i planirali smo ostati sedam ili deset dana. Kad smo stigli ovdje, uh, svidjelo vam se naravno, iako sam to je već bio drugi put kad smo, no, kako smo dolazili u Dubaj, ali prvi put je bio, ja mislim, 2018. ili 2017. godine, tako da ono, sad kad smo došli, uh, odmah smo čuli da, da se u Sarajevu zatvaraju teretane, da je opet ono, zbog korone mjere da su pojačali, i, ali ovdje je taman počelo sve da živi. Taman su ono, još je bila ta zadnja faza negdje da se moraju maske nositi samo u onim zatvorenim prostorima kao što su u shopping centri i u teretama, mada se nije toliko ni poštovalo. I jel smo odlučili ovdje da ostanemo dva mjeseca, koliko nam je viza bila, da vidimo, možemo se snaći, možemo krenuti da radimo ovdje, šta nam sve treba da ostanemo, koje papire treba da izganjamo, kako da dobijemo vizu i odlučili smo da pokušamo dva mjeseca do pola godine, vidimo kako je, ako nam se svidi, ako možemo financijski da da opstanemo, tako da kažem, što se tiče života u Dubaju, da pokušamo ovdje da krenemo iz početka, tako da kažem. Jer meni zaista ja uvijek kažem, kad me neko pita zašto se preselio Dubaje, moj odgovor je radi kvaliteta života i radi stvari koje sebi ovdje čovjek može priuštiti, ukoliko naravno ono, postoji mogućnost. Tako da smo mi ostali prije svega dva mjeseca, nakon toga se vratili nazad u Sarajevo, bili dvije sedmice u Sarajevu, uh, otkazali stan, riješili sve obaveze koje smo imali i vratili se ovdje u Dubai još da, da živimo pola godine. U međuvremenu smo sredili uh, vizu koja nam je ovdje primarna da, da ostanemo, da živimo i radnu vizu i nakon toga sve išlo onako kako treba, imali smo malo i sreće na početku, neki prijatelji su nam pomogli da, da se snađimo sa, sa savjetima, i gdje se ne, ne, ne zafrkati, gdje šta, gdje šta kupiti, gdje stan tražiti, i ono, znaš, kako savjeti sa svih strana. Tako da, ostali smo i evo, sad je već skoro četiri godine kako smo ovdje u Dubaju, ja kažem, najbolja odluka koju sam donio u životu jeste da se preselimo ovdje i da to nisam sad uradio, vjerovatno, vjerovatno ne bi nikad. Da nisam u stvari uradio tad, ne, ne bi, ne bi nikad. Da, možda da nije bilo cijelo ove situacije da isto bilo, to, Ne bi da. sigurno, ne bi sigurno, već ono, već mi je bilo muka svega. I onaj, rekao sam, ostaću ovdje, pomakar ono, živio na nuli, ne mogu ništa da uštedim godinu dana, ali jednostavno, toliko mi se svidjelo, svidio mi se neke nekako, lifestyle ovdje je totalno drugačiji, način života, uh, okruženje ljudi oko tebe, um, iako ima dosta ljudi sa, sa Balkana, onaj pogotovo ljudi Srbije ovdje. Uh, nekako zajednica postoji i dosta ljudi pomažu jednim drugima i kažem ja imam samo najbolja pozitivna iskustva što se tiče i naših ljudi u Dubaju sa područja Balkana a i generalno života u Dubaju, ako kažem, nekom će se možda svidjeti, nekom neće, meni je se jako, jako svidjelo i, kažem, ova je odluka koju smo napravili, najbolja životna odluka. E, što se tiče posla i to, koja je neka, ajmo ja reći, najveća razlika, što bi rekao, što se tiče e, i Sarajeva i, du, i Dubaja? Pa, najveća razlika je ovdje zato što je kupovna moć ljudi veća, što se tiče cijena, recimo, normalno standard je veći države, tako da su cijene coachinga i personalnih treninga i online coachinga mnogo veće nego, recimo, na Balkanu. Možda se sad na Balkanu malo to povećava, ali opet razlika je dvostruka ili trostruka sigurno što se tiče u cijeni. Dubai je skuplji, skuplji je život, ali u, na neki način kada naplatiš svoju uslugu onoliko koliko je zaista vrijedi, o, osjećaš i ti nekako se vrijedno. Jer koliko god ti je bio dobar trener na Balkanu, ti jednostavno ljudi a, ne cijene a, tvoj posao. Mislim, tako je bilo kad sam ja bio, možda se sad nešto promijenilo, ali ne mislim da se značajno promijenilo. Koliko god si ti dobar, koliko god si potkovan znanjem, nemaš, a, nemaš ljude koji su to spremni platiti. I da ne možeš naplatiti onoliko koliko vrijediš i onda jednostavno nisi zadovoljen možda ajde recimo sa, sa, tim koliko naplaćuješ svoje usluge jer znaš da one vrijedi više, ali zato što živiš u sredini gdje je kupovna moć ljudi obraćena, tu si gdje jesi. Mislim da to vrijedi za više manje svaku branšu na Balkanu jer u stranstvu i ajde recimo u zemljama zapadne Europe pa evo i ovdje, sve dvostruko i trostruko skuplje od, od personalnih treninga od online coachinga, od nekih drugih usluga kojim, kojim se ljudi bave i tu je ajde recimo jedna razlika a druga razlika je ovdje što ovdje ljudi žele da imaju trenera i na primjer ono što sam ja kažem primijetio i dok sam ja živio u sarajevu jeste da a kod nas na, na, naši ljudi imaju tu neku predrasudu, ako ti neko nešto pokaže, ako te nešto neko nauči, da, da, da ti ispadaš, da, da si neznalca. Mi to mi kažemo, ono, levaci, ako imaš trenera, šta će ti to? Mogu ti ja sve pokazati, hajde sam u tretan. Takav, taka je mentalitet ljudi, pogotovo muškaraca, ako ono ima trenera, da mu neko pokazuje u teretani, to je odmah, ono, znaš kako društvo je, tako da ga se pa šta ćeš sa njim trenirat, hajde pokazat ću ti, a ja, možeš sve sam pročitat na internetu, što naravno, sve možeš sam reći, na internet, sve postoji. Ali ipak ovdje ljudi cijene uslugu m, trenera i žele da imaju trenera. I ti ćeš ovdje vidjeti ljude koji su, ja kažem, financijski moćni i svako ima trenera. Ispred, evo, ne znam koliko ljudi koji će ovo gledat poznaju i, i prate i bodybuilding scenu, ali evo, najpoznatija teretana u Dubaju je Bino Gym gdje ja treniram za nje tri godine i Binol Gym ispred e, ulaza ima kao VIP parking gdje može stati nekih deset automobila koji su ono skupa cijeni automobili tu su od bugatija do ono auta koja, koja vrijede zaista i svaki taj čovjek koji dođe e, na trening koji je bogat čovjek ima personalnog trenera ovdje ljudi koji su na financijski kažem moćni mogu pružiti sve šta žele Žele da imaju trena. Pa čak i ljudi iz srednje klase, iz nekih recimo, normalnih primanja isto tako. I jednostavno to je razlika kad uđeš u teretanu, više-manje svaki drugi rekreativac trenira sa terenom. I treća razlika, što je možda naj, e, najviše različito od Balkana jeste da ovdje dosta žene treniraju muškarce i to. Ja to kad sam vidio, meni je to bilo čudno, ali dobro sad mogu skontat osta muškaraca, uzima žene za trenere, čisto eto da, možda zbog fertovanja, možda zbog nekih drugih stvari, ali ono što je eto razlika, što u nas nećeš vidjeti toliko na Balkanu, jeste da, da djevojke treniraju muškarce, možda kažem, možda se nešto promijelo, ali ovdje je to možda svaka, svaka druga, svaka treća djevojka ima više klenata muškaraca nego ove, žena. Eto, tako da to, to su neke osnovne razlike što se tiče mog posla. Pa dobro, to je istitalno. Sad razmišljam da li sam uopće ikad vidio da. Ja, ali kažem, u Taritani... to Ali okay, dosta ljudi koji eto, na taj način možda pokušavaju da, da, da priđu djevojkama, kamal, znaju one to dobro, da ahnu i i da drže posao i posao. Al kažem, kad uđeš u teretanu i vidiš deset muškaraca da ih treniraju žene, uh, djevojke, onda znaš, pitaš se šta je ovo, <laughs> a nisu ge, a, nisu ge. <laughs> a dobro, gled, mislim, ta, kod nas je dosta ta kultura, ja mislim, generalno mijenja, zato što ti, ti, ti vani, uh, barem ovo iz mod iskustva, ako si na nekakvoj visokoj poslovnoj poziciji, ako si nekakav, menadžer, CEO, vlasnik neke kompanije, nebitno, nekako ruku pod ruku ide to da treniraš i brinaš o sebi. Da, kod da, nas, da. znači, ko, uh... na, na TRT si koristiš uh, određene stvari, gledaš da ti tvoj nekako ono well-being bude što bolji, a kod nas je više manje ono svi koji imaju jako puno novaca žive jako neuredno. Jel? Istina, vidi, ja kažem, uh, uh, ovdje je fleks da imaš auto, da, da imaš novac, da imaš milijone u banci, da di sa 35, 40, 45 izgledaš dobro. I ovdje ćeš vidjeti upravo te ljude koji, ne znam, iz bilo koje branše biznisa biznesa nije bitno, većina koja, koja, su bogati ljudi izgledaju dobro, treniraju aktivni, i brinu se o sebi. Jer ovdje nije mjerlo koje auto imaš, jer više manje svi imaju novca i teško je se sad mjeriti ko ima više novca, ko vozi bolji auto, ko koliko stanova ima, ko, ko, je vlasnik nekog kluba, ko je vlasnik bilo čega, firme, ovdje ljudi fleksaju sa tim koji izgleda bolje u 40 I zaista ima dosta, dosta ljudi koji su, ono, poslovni ljudi kojima je fitness rekreacija, razgledaju kao fitness treneri, u najmanju ruku, čak i bolje od fitness trenera i vidi se da, da, da su u formi i, i žele da se bave sa, sa sogom, sa svojim tijelom i pogotovo u ovim većim teretanama dosta toga, dosta toga se vidi da, da jednostavno ljudi ulažu u sebe i, i to je to, to je razlika u odnosu na Balkan, što kažeš kod nas ljudi koji, koji imaju novac jednostavno i to ne zanima. Ne, pa to su večere znaš, pa, trošeni novca na, na više manje na takve stvari. Pa dobro, i ovdje to ljudi rade, samo pored toga ulažu u sebe, izgledaju dobro. Pa znam, ali odu na večeru i pojedu biftak na iskupli, a znaš, ovaj, da. naruči plat svega, nakrka se kruha <laughs> ovog onog i, i, i znaš kako to ide. I samo i, po, i, popi još butelje vina i popuši kutiju cigareta. Kuliš, da, da razlika je jednostavno razlika, razlika. u lifestyle i to, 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 kad, kad vidiš, tek onda razumiješ. Jer, jer ono, on mora biti fizički sposoban i bistar da obavlja svoj posao i funkciju. A kod nas manje više kažu, jednostavno mentalitet je drugačiji. Ne kažem da ti ljudi ne rade ništa, ali a dobro, uvijek, uvijek ima, ima, ali... Uvijek ima izuzetaka, da... imaš kod nas zaista uvijek izuzetaka. Ono što sam ja evo primijetio dolaskom, kad dođem sa, ja znam, nekih 70 dana goćnje i posjetim Bosnu, posjetim Srbiju, popravlja se stanje, mislim, ne ja znam, u Zagrebu, vjerojatno isto, ali sve više i više ljudi vodi računa o sebi, sve više ljudi u starijoj životnoj dobi. Nije više teretana i fitness za ljude od 25 do 30 ili 20 godina koji ono još nemaju ozbiljnog posla. I evo ja po svojim klijentima vidim da sve više ljudi koji su 35 i više godina i muškaraca i žena traže usluge trenera, online trenera, brinu se o sebi i mijenja se, mijenja se kod nas, ima za deset godina mnogo, mnogo, se toga pozitivno promijenilo i mnogo više starijih i ozbiljnijih ljudi trenira nego ranije. A to su zaslužan, zaslužne teretane zato što se otvorilo sve više fitness centara koji su pristupačni, a s druge strane prije 7, 8, 10 godina ti si imao samo ono teretane i podrumske teretane gdje jednostavno ljudima je bilo odbojno da, da odlaze i da treniraju u većini. Sad kad su fitness centri kao shopping, shopping centri, kad imaš sve, kad je čisto uredno, e, kad je lijep unutra, dosta više ljudi trenira, dosta više ljudi se bavi sobom i jednostavno i pojavom, ne, pojavom, i razvojem društvenih mreža, mnogo, mnogo je fitness postao više popularan, jer, ono, ljudi koji koji su na društvenim mrežama, bilo da je Facebook, bilo da je Instagram, pa evo sad u zadnje vrijeme i TikTok, kad, kad neko ko ima 40 godina prikazuje svoj lifestyle, pokazuje kako je se sa, ne znam, sa od 38 do 40 je promijenio i kako je uspio da, da iz ničeg izgradi svoje tijelo, da, da, izgleda bolje nego možda u 20 ljudi su motivisani da i oni mogu da ovaj, urade nešto slično. Tako da pozitivni promjena sigurno ima, ide na bolje, razvija se, ali opet malo kasnije u odnosu na, evo, i na Dubaji, pa možda i naravno na, na, na druge dijelove svijeta, ali definitivno da napredak postoji. Pa da, se gle, Dubai po Dubai definitivno nije za svakoga, ja bih rekao, onako, mislim, mislim, da njega ili voliš ili ne, ili ti se svidi, ili ne, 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 nema ništa između, jer ima jako puno ljudi koji, koji odu i vrate se, ali mislim da da Stanislav isto... Povrešto je... mišljenje u Dubaju je što, što ljudi misle da ovdje dođeš da te sve čeka na gotovo i da su ovdje svi koji žive bogati i ljudi koji možda se zalete pa dođu u Dubaju misle da, da će nešto lagano da naprave bilo kojem poslu. Ovdje je konkurencija u svakoj branši mnogo, mnogo veća nego na Balkanu, to je prvo. Uh, druga stvar je što ljudi se, ne, ne znam... Uh, mogu reći, ne mogu reći stide se, ali ne znam koju bi drugu riječ upotrebio. I to sam nedavno komentarsao i sa Lelom i sa nekim prijateljima. Da nije sramota živjeti normalno u Dubaju i ne fleksat s autima od sto hiljada, ne slikat se sa mm. živjeti normalan život, plaćat račune, malo uštediti, otići jednom, dva put na godišnji odmor, živjeti normalno u Dubaju i to je jako lijep život, znači, ali dok ljudi misle ako dođeš u Dubaj trebaš se obogati, uopšte nije tako. <laughs> Jedan mali procenat ljudi koji zaista imaju novca ovdje žive i bogati su, ali ost ostatak su jednostavno normalni građani kao i u svakoj, svakoj državi, a samo je problem sa mentalitetom da ti misliš da ćeš doći u Dubaj i da ćeš tu zarađivati 100.000 godišnje, da će ti ostati u stvari, od svega i da ćeš ti tu uštedjeti da, da ne znam vraćaš se kući punih vreća novca nije, nije baš tako i jednostavno normalno živjet u Dubaju je sasvim ok pa gledaj tako ti je prikazano je yes, zato onda što, nije, što je turistički da. turistički je, uh, je napuhano i svako ko dođe ovdje turistički normalno troši novac uh, ide na mjesta koja su napravljena za turiste da se tu troši novac da se slika i tu je sve zaista skupo i treba ti vreća, kofere para da bi ti živio sedam dana u takvim uslovima, ali to je jednostavno upravo to što se tako prikazuje, ali Dubaj je normalan Dubaj je nešto sasvim drugačije. Da, onda znaš, ljudi kad to vide naravno da imaju nerealna očekivanja. Upravo. Koji od svega mislim. To je, to je sve normalno. Daj mi reci tko je najimpresivniji čovjek koji trenira u tvojoj teretani. <laughs> Andrew Jack. Najimpresivniji čovjek uživo koji, koji je jednostavno pojava je definitivno on. I još čovjek koji je onako impresivan u teretani kad trenira u potkošu ili tako da kažem Serge Oliva. On je, on je jako, jako velik i visok je, malo je niži od Andrew Jacka, isto tako 140 kg, velika ramena, velike ruke, eh, impres, širok frame, impresivan je kao, kao, pojava u teretani. Rami mene nije ono, jest, kad, kad je bio na Prajmu i kad je osvojio Olimpiju, tad, tad je trenirao u Binovsu, spremao se te pripreme, i ovaj, ali on meni nikako nije ono, znaš, kao kad, kad uđe u teretanu da je, iako jest veliki i sve, ali nije mi nekako imao tu neku auru koju ova dvojica imaju gdje. Možda zato što se nije toliko prikazivao, već uvijek trenirao duk srci, uvijek je ono dolazi kad kad nema ljudi, ono izbjegao jer ga svako zaustavlja da se slika, pa čovjek ne može ni trenirat. Ali Andrew Jack je sličan, ali jednostavno ima to nešto zato što je visok, pa ono još na, na tu veličinu ima ove oblike, i genet koji onda je zaista, zaista impresivan uživo kad ga vidiš da, je, da se razlikuje od ostalih bodybuildera. Ne znam, teško je opisao dok ne vidiš to uživo. Je, ja mislim da je teško imati percepciju o tome. To kad vidiš uživo, onda, onda da, mislim, naš, u živo onda stvarno... Da, pogotovo u kad ne vidiš na treningu, vidiš. ono, kad, kad još uh, odradi trening, pa se napumpa, pa, pa, ono, znaš, vidiš jednostavno, ne može čovjeka da ne primijetiš. Oni, Sržo, Oliva, za mene su dva bodybuildera koje sam vidio i koje su mi uživo onako impresivni. E sad, na Bini je druga stvar, na Bini nešto se drugo gleda, a sad to, to je Da, Andrew Jack je, je samo u jednom momentu, on je s Larry Wilson bio trenirao nešto prije. Da, tako. da, njega je Larry Wilson u stvari, ajde recimo, probio na društvene mreže. Jer on nije imao Instagram i on je, Larry Wills ga je nagovorio da otvori Instagram i ovaj, i pošto je bio impresioniran kako čovjek izgleda i on su zajedno trenirali i onda kako je ovaj snimao za svoj YouTube kanal pojavljivao se sa ovaj Andrew Jack i onda su ljudi njega počeli pratiti to što Larry Vios ima već veliku bazu followera ovaj je lagano došao do 100.000 pratioca. Onda je odradio ovdje dva takmičenja lokalna, je naravno apsolutno, je spremao ga jedan ovdje trener dobar je trener, ali leto onda. I onda tek je, ja mislim, prije dvije, tri godine je uzao pro kardu u, u Americi gdje, gdje je išao u Texas, ako nije nešto tako. I onda je tek on internacionalno postao poznat, ali definitivno Larry Wills ga je stavio <laughs> na društvene breže u stvari. I, i priča ima neki... Na, ovaj, kako je dobio nadima Andrew Jack, pošto je njegovo ime, ja ne znam izgovorit kako se čovjek pravo zove ovaj i preziva. I oni su htjeli da nešto stavije kao ono šta će biti impresivno na Instagramu, ali da, da imaš neku ono skraćencu, da ti nije ime i prezime. I onda su oni, ima mislim kolerija je to na jednom njegovom a, videu, kako su mu oni u stvari smišljali, koje će mu username biti na Instagramu i sada ajde, Andrew Jack ćemo staviti. tako je i ostalo, čovjek, ono, ali to tamo se drugačije zove. <laughs> dobro, dobro, ali dobra fora, dobra fora u slučaju. <laughs> Jesi jesu vidio šta, imali kakve recimo neke generalne razlike između toga šta, šta rade oni i šta radimo svi mi koji smo Aha. se takvičili jednom trenutku? Najveća razlika je bogom dana genetika, to je to definitivno. Jer ovo je, kažem, sport je, takmičarski bodybuilding je sport gdje genetika odlučuje ko će biti elita, ko će biti prosjek, ko će biti, ajde recimo, približno dobar kao genetska elita. I jednostavno, nema ništa drugačije. Svi, svako ko je pitao neko slično pitanje, ja kažem, ljudi koji su na tom nekom visokom nivou u sportu imaju jednu stvar svi zajedničku, a to je kontinuitet i cijele godine rade. Nema pauze, nema malo ću se odmorit, nema čim završi takmičenje, sutra počinje off sezona. Cijele godine i vidiš da rade kardio, u teretani cijele godine treniraju, hrane se kvalitetno jer ovdje ono, dosta je olakšano to zato što većina koristi mil prep kompanije gdje jednostavno su sponzor sani pa ono, dobiješ obroke svakako ne moraš spremat, malo izreklamiraš, to je to. I uvijek ćeš i vidjeti sa, sa torbama, sa hranom da hodaju, nikad ne preskaču obroke, jedu redovno, kontinuitet imaju, a što se tiče treninga, iskreno ništa drugačije, dosta ih onako, ja bih rekao, čak i slabije trenira nego što bi mogli, ali opet imaju rezultate, tako da im nešto jači trening iskreno i ne treba. Ovako kao već kad smo spomenuli Andrew Jacka, on je impresivno jak kad to želi da bude i u teretani može bez problema da radi čučan sa 300 kg 15 ponavljanja, ali on ima potrebu da to radi da bi mišićno rastao. On, on, kad radi izolacije, kad radi neke vježbe na mašinama, ja kažem, vidio sam ga da radi sa radnim težinama sa kojim ja radim treninge, čovjek je teži od mene 50 kila, možda malo manje, ali što se tiče snage na nogama, kad radi trening, koristi radne težine koje ja koristim. Može, naravno, da bude mnogo jači ako želi, ali ja imam osjećaj da on je svjestan svoje genetike i superiornosti, da on ne treba da se svaki trening pokida da bi napredovao. I dosta njih je tako da zaista treniraju intenzivno, treniraju on i dalje jako, nije sad to da je to neki glup trening, ali nije ni, ni ono što bi zaista mogli da, da rade. Jednostavno, genetika je ta kojimo, koja im omogućava da napreduju super i sa takvim pristupom treningu. I to je jednostavno ta stvar koja razlikuje genetsku elitu od prosjeka. Nema što šta drugo da bude, jer svi mi jedemo isto, svi mi koristimo više manje istu suplementaciju što se tiče anabolika, možeš duplo više da koristiš nego što oni koriste, nećeš ni ni 20% njihovih rezultata ima zato što i to genetika, ali jednostavno nema nekog logičnog objašnjenja osim kažemo pet genetike zašto oni su toliko bolji, jednostavno bogom je dato i to tako treba da se prihvati. Pa da, mislim, pa ti, ovaj, ja obišavam ljudima to cijelo vrijeme sad, evo, i za, za Spahovića, da, da čovjek jednostavno skinu tu mičnu masu, koliko on ima, da to nije toliko jednostavno, ti kad imaš takvu genetiku, to, gle tebi, ono, š, Mi... doslovno, što si rekao za ovoga, isto, koji je bio, kako se zove Rumunja, ja mu uvijek ime zaboravim. A Andrej, Andrej... Andrej, dio, uvijek, uvijek zaboravim isto kako se preziva, pa mislim i, i njegovi treninzi su, koliko sam ja vidio na društvenim mrežama, čovjek doslovno ništa ne radi, a raste kogljiva, ono, mislim. Vježbe na mašinama, vježbe, ja kažem, ovdje nisam vidio čovjeka da je uradio slobodan čučan, mrtvo dizanje, da da kaže, te neke osnovne vježbe, mislim, teretane su puno kvalitetnih mašina, nija ne radim više kao što sam radio ranije neke osnovne vježbe, ali dosta, dosta lakše treniraju nego što sam ja očekivao da će ti ljudi trenirati. Uvijek ima izuzetaka, ali većina koju ne treba, ne žele da se stavljaju uopšte od, rizik, od neke povrede, da nešto potrgaju sa takvim pristupom treningu i onda oni mogu sa, sa recimo, s tim nekim umjerenim intenzitetom da odlično napredaju. I pa i ja da imam takvu genetiku, vjerujem mi da, da i ja bi trenirao isto kao i oni štedio bi se malo jer napredujem. Zašto davat 200% kad sa 80% mogu da napredujem i budem bolji od 95% ljudi. A što se tiče e, Arabskih Emirata, Anabolika i to, kakav je zakon po tom pitanju? Je uopće ilegalno ili vidi, e, ne znam tačno sad kakav je zakon, koliko su steroidi ilegalni ili ne, ali znam da možeš da određene anabolike kupiš u apoteci, ne u svim uh -huh. apotekama. A, na primjer, testosteron može da se kupi, uh, pa, ali, recimo, prodaje se apoteci sad, neke apoteke kažu, treba ti recept, kao što je kod nas bilo, ali imaš i opet apoteki gdje uđeš, kažeš, to mi, treba mi testosteron i prodat će ti ga bez problema. Što se tiče anabolika, ne, zakonom je vjerojatno zabranjeno, ne, m, mislim da nisu legalni, ali nema tu sad neke kontrole stroge da, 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 da ljude hapse zbog toga i to je bukvalno ono Potreb, laga, lako je dostupno prije svega lagano je da da, da se kupi nabavi a s druge strane uh, ono više manje koristi se konstantno svi koji su, su takmičari koriste i uopšte nije neka sad ono tabu tema I, i definitivno je lagano dostupno i razlog toga jeste i blizina Indije i Irana koje imaju uh, jake farmaceutske kuće koje proizvode anabolike u Iranu i, i u Indiji i većinom nabavljaju iz Irana iz Indije, tako da su svi ovi labovi većinom indijski ili iranski i kvalitet je zaista dobar. I sad, ljudi kao i kao često koji govore šta je tajna, što u kuvajtu znao, kao možda si ti to čuo ono, kao Oxygen Gym, oni imaju posebnu hemiju, <laughs> nemaju posebnu hemiju, jer sve što u kuvajtu jer ja imam prijatelje koji žive u Kuvajtu i koji znam koji labovi su tamo, znam koji labovi su ovdje. Nema ništa posebno. Ono što je mnogo jeftinije nego na Balkanu je hormon rasta. I sad ću ti reći ovu informaciju koju, kad sam ljudima pričao, nikom nije vjerovao. U Iranu postoji farmaceutski hormon rasta koji se prodaje u apotekama i cijena za jedan ten od 30 jedinica je malo manje od 25 eura. 20 eura u preprodaju ovdje taj penis je možda 35 do 40 eura. Znači 30 jedinica hormona rasta farmaceutskog. Tako da to je mnogo jeftinije nego na Balkanu, sigurno 4 do 5 puta za istu količinu i mislim da je to najveća razlika što se tiče recimo dostupnosti i kvaliteta uh, samog hormona. A što se tiče ostalih anabolika, više manje je sve to isto to to je većinom sto ono kažem farmaceutske farmaceutski steroidi ne postoje osim testosterona i još nekih drugih koji se koriste u medicinske svrhe tako da je to možemo reći i dalje underground ali kvalitetan underground koji se ipak i testira i ti vidiš po jednostavno pakovanjima da je u, u to uloženo da to nije nešto podrumski rađeno već da postoji okej. Okay, sad neću reći farmaceutska kompanija, ali postoji neka kompanija koja ima, mislim da u Indiji čak imaju i legalnu, ovaj, kako se kaže, licencu da, da proizvode, naravno ne na bolike, ali ove koji se koriste u medicini da ih bez problema štancaju. Tako da, to je, to je najveća razlika. Ma da, ma, to su već da. ozbiljne firme, ono firme, kod nas je to sve crno tržište, jer nije upotreba kad glavno, generalno, nije baš toliko velika, tako da onda ima svega, znači, puno tih fejkova i to, a ti tamo, znači da popaziti, pa, ti sa tebi tu, znači zamisli eto, imaš u džim, u kojem trenira, ne znam, 30 vrhunskih pro bodybuildera, influencera, i dođe nekakav lab na tržište i uh, oni probaju taj lab, i bude užasan, ne bude dobar. Gle, I se zakupali, cijela, cijela firma gotovo. propala, jer loša je, riječ se je. brzo širi. Tako je, i ta cijela firma će propast, tako da je to A šta je, ono, ovdje, šta je ovdje, još razlika, imaš deset labova koji su konkurencija. Ne samo da imaš dva u pa moraš uzeti jedan od ta dva. Te, tebi ako bilo šta ne odgovara, ako misliš da nije ok, pređeš na drugi lab to je to. A na kraju kreva danas se mnogo toga može i testirati. Tako da kvalitet, ne bi rekao da je bolji, ali rećemo čistoća i da da nema fekova, definitivno to je možda prednost. I dostupno slagano je kupit, pa čak i cijenom je jeftinije nego na Balkanu, pogotovo hormon rasta koji je mnogo jeftiniji. Što se tiče tebe i tvojih natjecanja, rekao si ovo, zadnji, zadnji put si izašao u Jagodinu prošle godine, isto kako su ti planovi za azre. dalje, imaš li uopće dalje, onako, ajmo ja reći, i motivacije i svega da bi još izlazio? Pa, ti, ti, ti si oprostio kojeg godišta? 89. Znači, 36. godina sad. Pa vidi ovako, što se tiče no, mog takmičenja na zadnji put u Jagodinu sam izlazio, izlazio sam u dvije kategorije, u Classic Bodybuildingu i u Classic fizik. I u ove kategorije sam bio drugi. A, imam a, još, ajde recimo, želju da izađem jednom sigurno na binu. Kad će to biti? Da li sljedeće godine? Da li za dvije godine? Da li za pet, deset, možda ne znam, zavisi od nekih drugih stvari u životu, jer ja uvijek kažem, meni bodybuilding je jedan hobi koji ja zaista doživljavam kao hobi. I ja samo sa izlaskom na takmičenje želim sebi da dokažem da i sa 36-37 godina mogu napredovat i mogu biti bolji. I nikad, iako onaj, ajde recimo svi mi volimo da sebi postavimo ciljeve da, da dan predajemo. Ja nikad nisam sebi govorio da ću biti dobar bodybuilder, da, jer ja imam skoro dva metra meni na, na bini mojih. Zadnji put kad sam se takmičio imao sam 106 kila na, na jutro prije takmičenja, tako da i, ja sam bio mršav sa tih 106 kila da se razumijemo. A, ovaj, i, ali ti 106 kila mišićne mase, to je teško da, da, da se održava, jer ja nisam prirodno čovjek koji lagano gradi mišiće. Ja da prestanem trenirat, ja bi se spustio na 100 kila, ja mislim, za, za dva mjeseca. Jer nisam neko ko je lagano došao do, do 106 kila na bin. Mene moja sad telesna držina varira između 116 i 120 kilograma i uvijek sam u prilično onako dobroj formi da bi sam ovo spremio za takmičenje za 8 do 10 sedmica. Ali a, ako želim da se takmičim, moj cilj je da svakim takmičenjem budem bolji i da se ta razlika vidi bilo da sam u boljoj formi ako mi je falila forma ako mišićno trebam da rastem da bi ja recimo popunio kategoriju da mišićno budem veći i da eventualno popravim neke uh, genetske nedostatke mišične mišićne partije koje su mi slabije znači imam cilj da, da pobijedim svoju verziju e sad ko će se pojaviti tog dana na takmičenju da li ću ja biti bolji nego što sam bio prošlo takmičenje 20%, posto a možda plasirat se na šestom mjesto zato što su petorica bila boljih od mene a bio sam drugi prije dvije godine kad sam se sa zadnji put takmičio ali sam bio loši. znači meni plasmani ne određuju to da, da sam ad recimo zadovoljan iako naravno ja ne kažem ja ne volio da, da budem prvi bi al ako budem šest ja budem bolji nego što sam bio prošlo takmičen ja sam zadovoljan to je moja satisfakcija ja sam svoj cilj ispunio i naravno Uh, želim još jednom da stanem na binu ako me povrede ne spriječe da samo još jednom sebi dokažem da mogu biti bolji i da mogu napredovati nakon evo skoro 15 godina aktivnog treninga ako radim pametno, ako radim strpljivo, ne žurim i znam da mi treba vremena. Jer, kažem opet, nisam neko ko je, ajde recimo, genetski potkovan za ovaj sport, nisam neko ko lagano gradi mišićnu masu, i treba mi vremena. Treba mi vremena i da dobijem mišića i da popunim ovaj svoj, svoju visinu, svoj frame, kako god hoćeš. I treba mi sigurno još 10 kila, ali ja znam da ti 10 kila još neću nikad <laughs> da izgradim, ali sam zadovoljan sa 2 kg ako budem teži na bini u istoj formi ili malo boljoj formi najednji put kad izađem. I neću da izlazim na, na takmičenje dok ne budem siguran da mogu iznijeti taj bolji paket jesi imao nekakve značajnije, ajmo tako reći, ozrede tokom ovih pa, ono svih imao nikad povredu koja me udaljila od treninga. Jesam u zadnjih šest mjeseci a, aktivirao stare povrede, a moje povrede su upale tetiva, koju ja već vučem na pet godina u zavisnosti koliko jako treniram, se upale tetive na koljenima i na laktovima. I čim krenem intenzivnije da treniram, pravim progresiju sa težinama, dođem do nekih novih, a recimo, platoa što se tiče radnih težina, jednostavno moje moj tetive, moji zglobovi to više ne mogu da podnesu. Dosta sam promijenio način treninga tako da se dosta više baziram na mašinama, dosta više radim, recimo, izolacijalne vježbe, prije kompleksnih vježbi kako bi se malo umorio, pa na kompleksnim vježbama ne moram da koristim toliko visoke kilaže, a i dalje treniram do otkaza. I mislim da sam, ajde recimo, u, zadnji, u zadnja dva mjeseca pronašao način kako mogu napredovat, a da mi se ne, ne vraćaju paletitiva. Jer bio sam prije tri mjeseca nekako sad ispovrjeđivan da su ne oba lakta bolila, oba koljena i počevam se tetiva na ramenu palca. Znači, mogu da treniram s praznom šipkom, a čim nešto stavi meni, znači ja triceps nisam trenirao četiri mjeseca, a ruke su mi najslabija mišićna grupa, a ja ne mogu da treniram ruke, ništa osim, a, ne znam, potiska na, na sajlama, ekstenzije, zato što me boli lakt. Od svake vježbe koja je ono kao graditelj za triceps, ja jedino mogu da radim na sajlama, i, I znam, ja ne mogu popraviti mišićnu grupu ako i ne mogu trenirati. Tako da sam bio, ono, spustio intenzitet treninga, bazirao sam na nešto što mogu trenirati, pustio da prođu povrede i sad polako se vraćamo. Hvala Bogu, nisam nikad imao povredu koja me ono izbasla iz treninga, da sam, ne znam, izvalio rame, da mi je mišić pukao, da sam bilo kakvu ozbiljniju povredu imao nisam, iako kažem, treniram preko 15 godina. Oko, koliko si najviše kila imao, s obzirom da si te te imaš skoro dva metra? 125 kila sam imao o, u, u martu i februaru ove godine. To, to mi je bila najveća kilaža. Sa možda procentom masnih naslaga bio je 13-14%. Ja sam nemoj vidio veterbušnjake. I o, na toj kilaži sam već ono počeo da osjećam težinu. Jer vidi, svake godine ja sam nekako... Ti znaš, zato što, što si radio to, svaki put kad dostigneš novu kilažu u, u periodu mišićne povećanja, mišićne mase, imaš onaj jedan period gdje si sam sebi težak. Jednostavno, tvoje tijelo se mora adaptirati na tu težinu da bi ti mogao normalno hodat, a ne, da se ne zadišeš dok hodaš. Jednostavno, meni prije, na primjer, pet godina, kad bi bio na težini od 120 kg, ja sam bio poluinvalid, tako da kažem. Ono. Sve osim treninga mi je teško. Samo mi se spava, konstantno sam naduven od hrane koju moram da jedem da bi održavao kilažu. I uvijek mi je bilo problem jest toliko hrane koliko mi treba da bi rastao. Zato što sam 95% uvijek je klin. I meni na 5000 kalorija plus možda jedan, dva čit mila sedmičnog kilaža stoji. I svake godine ja sam u periodu mase povećavao težinu za dvije kile. Naprimjer, prije pet godina sam do 116 dođem, više ne mogu. Pa odradim dijetu, pa onda sljedeće godine dođem na 118 i tu sam gotov. I tako nazad, evo 5-6 godina da sam sad da došao do 125, tu sam već osjetio apetit, gubim, težak sam sam sebi, jednostavno ne osjećam se ugodno. I spustio sam se na 121-122 kile i tu mi je bilo naj, ono, najbolje se osjećam, san mi je dobar, nemam nerče, toliko kad spavam, jer to mi je isto velik problem, čim sam teži, mnogo, mnogo onaj, mi i teško spavam, jednostavno, kvalitet snadno se naruši, ali do primjer, prije pet godina na ovoj kilaži sam ja sam sebi bio težak, nisam mogao podnositi 120 20 kg, dok mi je to sad maintenance. Tako da, problem je, prije svega, jest dovoljno hranje da, da bi rastao, to mi je najveći problem, jer uvijek nakon 3-4 mjeseca dođem do tog nekog platoa da jednostavno nema apetit, izgubim i ono 5000 kalorija mi je maintenance u tom slučaju, a moram da idem na 5200-5300 i onda je to force feeding i onda mi je probava narušena, hran, nemam dobru digestiju, jednostavno onda moram opet spustiti kilažu, dati tijelo odmora, pa onda opet povećati i evo kažem, ne sam bio na 125 sad održavam ti neki 120, sad sam krenuo na dijetu, pa ćemo vidjeti, nemam neki ono, dugoročan plan, idem posjećaj, tako da kažem sam. E, što se tiče i klijenata, radiš li više onda sa rekreativcima ali sa natjecateljima? Pa vidi, ja kažem, 80% ljudi sa kojima ja radim su rekreativci, 20% takmičari. Ove godine sam imao najviše takmičara sa kojima sam radio. Ukupno je bilo preko 30 ljudi za cijelu godinu, što je, pa sigurno, ako ne, troduplo, duplo više nego prošle godine. I većinom su to bile djevojke, žene u raznim kategorijama, tako da ipak baza mojih klijenata i osnova su rekreativci, ali evo ove godine sam imao najveći, kažem, broj takvičara sa kojima sam radio. Uh inače rekao si ovo ranije kad smo pričali što se tiče natjecatelja tiče na jel što si sad sam spomenuo i mislim to je ovako jedna tema koju ćemo definitivno sad e, obraditi, je u principu da najviše radiš sa natjecateljicama jel u raznim kategorijama i e, onako bilo bi dobro da prođemo kroz sve te pripreme i razlike zapravo između pogotovo i, i muških po navodnicima tjetstvija, ženskih. Ona je, naravno, ono očita što se tiče kategorija, ali što se tiče određenih stvari koje, koje se rade, mislim da je najveći problem što će jedna žena, pa nažalost i neki treneri, samo prekopirati ono što rade muški, ali smanjit će se za 70%. Javno? Da. <laughs> I ja sam osobno, vrlo vjerojatno kao i ti, puno već puta tako nešto, nažalost, vidio. U biti, ajmo, ajmo prvo krenuti u, u, o tome e, kako si ti uopće počeo s time da evo, da si došao do te razine zapravo da više pri, pripremaš na te citeljice, jel, žene, ba, to je u ovom krenulo... slučaju nego određo muškarice, da. A, to je sve krenulo preko lele, zato što sam ja ovaj, svoju ženu Lelu spremao za takmičenja i ona je se takmičila, onaj, mislim, već šesta, sedma godina kako se takmiči kako je ona postizala uspjehe, kako je ona svoju transformaciju pravila, tako su se a, meni više javljale žene i ono tražile moje usluge što se tiče priprema. I to je, to je uvijek, da kažem, da nije bilo Lele, ne bi bilo ni Tarika, gdje je Tarik sad. Onaj. Tako da lela je ovaj, glavni ladni razlog zašto ja većinom radim sa ženama, istotno meni je drago da je to tako i ono, Nekako sam se ja kao trener razvio i razvijam se u, u radu sa ženama i u tom pravcu i želim da gradim dalje svoju trenersku karijeru. E, znači dobro, onda je preko nje počelo i prepostavljam to je u početku bio bikini, a osim bikinija, wellnessa, e, jel' i pa, druge kategorije sam radiš? Samo znači do sad bikini, wellness i body fitness e, nisam nikad imao u fiziku, ovaj... E ženu neku da se takmičila, ali većinom je to bikini i kažem, jedan manji, manji dio djevojaka koje se takmiče generalno wellness u wellnessu i body fitnessu, ali generalno bikini je najviše zastupljen što se tiče ženskih kategorija. I ono što bi ja rekao da mene izdvaja možda od drugih nekih trejera jeste što ja sam većinom radio sa sa početnicima, sa djevojkama koje su ne kretale iz nule, kretale iz minusa. I ovaj, i postoji razlika kad ti kao trener spremiš jednu djevojku od, od, od početka, od njenog prvog uh, kontakta, tako da kažem, sa ozbiljnim treningom, sa ozbiljnim pristupom, prehrani sa nekim takmičarskim lifestyle -om. i postoji razlika kad ti radiš sa nekom takmičarkom koja je već pa, ajde recimo, izgrađena, gdje ti onda samo vodiš dijetu, vodiš treninge, ali jednostavno nema tu nekog ono, značajnog napretka dok kad radiš s nekim od samog početka ti tu osobu bukvalno tako da se izrazim izgradiš u takmičarku i mnogo je mnogo je teže raditi s nekim od, od nule od početka nego uzeti neku djevojku koja je već ostvarena kao takmičarka i raditi sa njom ja mene ja mislim najviše izdvaja zato što a 90% žena sa kojim sam ja radio ja sam im bio prvi trener koji je spremao za takmičenje i postoji razlika u tome u samom pristupu jer ti tu djevojku moraš naučiti sve. Znači, to je jednostavno sve, o, o, dobro, od pozinga, ja ne radim pozing, Lela radi pozing sa djevojkama, ali što se tiče ti tveki priprema, mindseta, šta žena da očekuje u pripremama, sve joj moraš objasniti kako bi ona bila spremna i znala šta je očekuje kroz te pripreme, šta, šta je sve čeka, šta će biti teško, šta, e, da što treba paziti i mnogo, novo je teže nego uzeti neku djevojku koja je već izgrađena takmičarka i spremati je za takmiče. Koji su neki od ono što bi možda izdvojio najznačajnijih onda uspjeha koje si ostvario kao trener? Pa, vidi, dobro, evo ovako, Lev neću izostaviti, onaj, ove godine sam imao, ovdje u Dubaju smo imali takmičenje gdje smo u svim kategorijama djevojke koje sam ja spremao, osim u wellness kategoriji su znači, pobjedile, su prvo mjesto. Dvije djevojke su osvojile pro kart, u, bikiniju i jedna je osvojila u body fitnessu. tako da to u svim kategorijama ženskim smo imali, osim u wellnessu imali smo prvo mjesto i to je moj možda recimo highlight moje <laughs> trenerske karijere tako da je to ove godine to mogao izvojiti. Prošle godine smo isto dobro prošli ovdje na Dubai Muscle Show, gdje smo isto osvojili u, u ovaj, dva prva mjesta, mislim da je tri prva mjesta, znači bilo je prvo, ne, dva prva mjesta, jedno je bilo u body fitnessu gdje dušca osvojila i master body fitness i, i seniorski body fitness, Asja je osvojila u wellnessu, bila u Dubaju, Dubai Muscle Show i... Uh, mislim da, da su dvije djevojke bilo u bikinju treće i peto mjesto. Ali evo ove godine smo, kažem, popravili, popravili smo... Popravili smo plasmane i mislim da kažem, zadnje dvije godine su mi ja, recimo najveći uspjesi sa takmičarkama. A do tada ono sve što smo ostvario, što sam ja kao trener ostvario, su najviše bili ledni rezultati. Koja, koja bi neka po tebi bila onda najveća razlika između samih priprema kod muškaraca i žena, pa evo krenimo možemo reći od tog nekakvog mentalnog aspekta, pa sve do, do svega ostaloga što naravno čine jedna pripreme a kad to kažem, mislim i na suplementaciju i na trening i prehranu i naravno na sve pa Prvo treba da, da, da se poznaju ženske kategorije, šta se traži u kojoj kategoriji. Znači, šta se traži u wellnessu, šta se traži u bikiniju, što se traži u body fitnessu i koji su standardi kategorije. E, tako da određene kategorije ne zahtijevaju toliko ni za procenat masnih naslaga, već se traži da su djevojke malo mekše, dok, na primjer, u drugim kategorijama je, traži se taj malo, a recimo, tvrđi izgled i to opet zavisi malo i od federacije, sad u, u, u IBB federaciji, dosta, dosta su onako favorizovali te e, prirodnije izglede za djevojke, mekše izglede, a dok NPC u NPC-u još, kažem, nekako su malo više, pogotovo u drugim kategorijama, možda u bikinju ne i toliko, ali u wellnessu i njih se zove figurno, oni nemaju body fitness, traži se jako dobra forma, nizak procenat masnih naslaga i više mišićne mase koje djevojaka Tako da je jako bitno prvo za koju se kategoriju djevojka sprema, da znate kad vidite osobu, kad vidite, kad vam pošalje prve slike, da, da je onma možete u glavi vizualizirati koju ona kategoriju bi najbolje odgovarala. Jer dosta djevojaka žele u neku kategoriju, ali jednostavno genetski možda tijelo im naginje više za drugu kategoriju. Žele u bikini, ali možda imaju bolje predspozicije za body fitness, ne znam, ili za, za wellness. Ili žele u wellness, ali jednostavno nemaju još dovoljno mišićne mase za, za wellness kategoriju. Ali ima se sviđa wellness. I morate tu onda biti iskreni da kažete, ok, vidi, možeš ići u tu kategoriju, ali generalno, ukoliko želiš da se nastaviš ovim sportom, tvoje tijelo i tvoja genetika više naginje kao ovoj kategoriji. Ali to opet, teško može, da, može se procijeniti na prvu, ali opet kad prođe jednostavno određeni vremenski period, recimo godinu dana, da je djevojka ozbiljno posrećena, ona će vidjeti koliko ona brzo napreduje i koliko se približava određenoj kategoriji. Tako da bi prvo naveo jeste da se pravila kategorije trebaju znati i što se traži određenoj kategoriji. Mislim, i u muškim kategorijama je više manje isto, ali u ženskim je to više naglašeno jer postoje razlike i u mišićnoj masi između kategorija i u tome šta se, koja se, koji se nivo forme traži. To, to je jedno. E sad, na osnovu isto kategorije trening može da bude drugačiji. Kod muškaraca, evo recimo svim bodybuilding kategorijama, više manje gledaju se sve grupe mišića. Dok, na primjer, kod žena u, u bikiniju a, mnogo, mnogo više je naglašen neću reći da gornji dio tijela nije, nije potrebno trenirati, ali mnogo djevojaka uopšte nema potrebu da toliko treni na gornji dio tijela. E, dok u, u na primjer, kod žena, a, gdje je donji dio tijela naglašen, pogotovo onaj, mišići i, i kvadricepsa i zadnjice, gluteusa, dosta veći fokus se treba staviti na trening donji dio tijela nego na gornji. Dok u bikiniju, recimo, isto tako dosta se više stavlja na, donji dio tijela, ali ne, ne treba se toliko stavljati na glasak, na kvadricepse kao velnes. Tako da opet sve zavisi kako djevojka genetski uh, reaguje na trening. Imaš djevojke koje jednostavno treniraju i kako god treniraju određena grupa i mišića raste, a s druge strane neke djevojke radi specijalizaciju za neku mišićnu grupu, ali jednostavno taj mišić sporije raste, nije genetski preodređen da raste kao kod drugih djevojaka koji imaju genetku za, za, tu određenu kategoriju. To se najviše ogleda u wellness kategoriji. Jednostavno za tu kategoriju morate biti rođeni. Morate imati hiper-responding na težinski trening što se tiče nogu i donijeg djela tijela. U bikini više manje svako može izgraditi dovoljno mišićne mase koja je potrebna za bikini kategoriju, ali ne može svako izgraditi dovoljno mišićne mase koja je potrebna za wellness kategoriju. I to je, mislim, kategorija gdje najviše odlučuje genetika da li pripadate toj kategoriji od ove tri koje sam. Body fitness isto. Danas je body fitness što se tiče IBB federacije malo jači bikini gdje se traže bukvalno iste proporcije. Možda malo veći godni dio tijela, malo šira leđa, malo veća ramena nego u bikini kategoriji, ali što se tiče oblika tijela i proporcija, to mora da bude mal struk, uh, Lijepa, lijepa ramena, široka leđa i noge, opet ne previše mišično velike, ali kad gledamo strukturu tijela, djevojke koje su dobre u bikini mogu da budu i dobro u body, body fitnessu sa malo više mišićne mase. Tako da dosta je se uh, IBV federacija uh, prilagodila i smekšala da žele manji izlijed i želi mekši izgled kod žena body fitnessu, pogotovo u zadnje dvije godine. Da, da, nije, nisu, nema više toliko nizak postotak masti koliko da, je bilo prije 3-4. Da, i sankcionišu na takmičenjima koliko djevojka bude prespremna ili ako bude u do jako dobroj formi, oni to sankcionišu lošim plasmanom. I normalno desi se da, da, da spremiš djevojku da je i u bikiniju i u body fitnessu, da je jednostavno jako, jako u dobroj formi, nizak procenat masti, ona je zaista izgleda dobro na bini, ali ti bude loše plasirana zato što jednostavno kriterij kategorije to uh, ne želi i djevojka koja najbolje izgleda bude plasirana na drugo i treće mjesto. Sad, to je jako teško ti kao trener da kad spremaš takničarku i kad moraš pogoditi formu, da bude spremna, a da ne bude pretvrda. I to je jako teško uradit, bez obzira kako ti znanje imaš. Zato što genetika odlučuje uh, koji dio tijela će u određenom trenutku gubiti masne nasljednje. Ti imaš problem onda kad imaš djevojke koje gornji dio tijela jako brzo uđe u formu. Znači gornji dio tijela se osuši. Trebušnjaci vidljivi počinju da se vide vene na stomaku što, što nije poželjno, počinju da se vide vlakna na ramenima što nije poželjno, a noge još dalje su masne glute osima celulite. I šta tu urati? Ostavi djevojku poluspremnu sa donjim dijelom tijela, a gore je već prespremna, ili je dalje sušit da joj noge budu približno u kategoriji, a i dio tijela će opet biti još boljoj uh, formi. I onda imaš problem da jednostavno genetika ne dozvoljava da postigneš ono što se traži u kategoriji. Imaš dvije opcije. Djevojku izda poluspremnu na takmičenje, gdje će bukvalno biti <laughs> poludebela u donjem dijelu tijela i spremna u gornjem ili je dovesti u tako dobru formu da, da će i donji i gornji dio tijela biti prespreman. I sad ti biraš od tog dvoje šta želiš, jer ne možeš je dovesti u formu koja se školski traži po kriteriju da je ona spremna, ali da je uh, mekana. Jer to je jednostavno genetika određuje. Lela ima taj problem, ona na primjer u gornjem dio tijela dosta se dosta brzo ulazi u formu, i ona ima dobru formu gornjeg dijela tijela, ali da bi joj noge se stanjile i da bi otišao, otišle masne naslege s nogu, ona mora ući u neku brutalnu formu. I onda ili je u dobroj formi ili je off. Teško, teško da može pogod da je ono, u formi, a da opet nije preoštra. I, ali dok s druge strane sam radio sa djevojkama koje imaju takvu genetiku, gdje uopšte nije problem da je dovedeš u formu koja se traži za kategoriju, zato što genetski postepeno gube masne naslage sa cijelog, dijela, sa cijelog tijela ravnomjerno, a ne postaju pretvrde. I imaš savršen onda primjer, na primjer nešto što se traži u bikini kategoriji, djevojka je spremna, sve separacije mišića su vidljive, ali ne vide se vlakna, ne vide se strijacije na mišićima, to je ono što, što treba, a s druge strane imaš djevojku koju jednostavno ne možeš dovesti u tu formu, ne zato što ne znaš, već zato što je genetika, to ne dozvoljava. I to, mislim, ne samo kod mene problem, već imaš i djevojke koje se tako na, na visokom nivou, imaju taj problem, gdje jednostavno teško se teško se prilagoditi nekoj kategoriji kad tvoje tijelo to ne želi. Imaš slučajeva, recimo, da se tako neko javi i krene, ono, želi odraditi neke određene pripreme i želi u XY kategoriju i ti im kažeš, gle, oprosti, ali ti nisi za tu kategoriju, možemo te spremiti za tu, to, tu, tu i tu, da se ono, da ne kažem, možda uvrijede, pa onda odustanu od priprema. Jer pa da, nisu ja imao sam imao sam djevojku koju sam rekao, vidi, uh, ti si više body fitness nego bikini, i ona kaže, znam, ali ja ne želim da se tako čim body fitnessu, meni se to ne sviđa. Mislim, evo, reću ime, ja sam to pričao sa njom, Marijana se ova djevojka zove, a on iz Crne Gore, ona je bila u odličnoj formi, ali ona ima toliko zrelost mišića, tolku dubinu separacija, tolko je kvalitetna, da te ona kad stanje na bim, kad stegne malo mišiće, to ona, ove ostali djevojke izgledaju kao da ne treniraju pored njih. A njoj se sviđa bikini, ona ne želi da ide u body fitness, i to je sasvim ok, ali ja sam joj rekao, vidi, ti možeš da uradiš dvije stvari, ili da izgubiš mišićnu masu i da izlaziš polu spremna i vidiš da li ćeš se uklopiti u kategoriju ili da ideš u body fitness. I no, ona je onda izabrala, mislim da je izabrala, ovaj, ne radimo više skupa, ali čujemo se, izabrala je da će pokušati da se smanji za bikinija. I, ja, ja, sam njoj rekao otvoreno, body fitness bi vjerojatno bolje prošla, ali ona se želi takmišiti u bikiniju i izlazla je na takmičenje, bila je uvijek u najboljoj formi ali uvijek završila četvrta ili peta. I pobjeđivale su i djevojke koje su bile u lošoj formi, ali su bile bikini standard. I to se dešava, ali samo je jako bitno da kao trener otvoreno uh, razgovaraš sa, sa, sa klijentom, da im kažeš kako zaista stanje stoji, jer ja sam često, evo i Jelena Zdjelar, ovaj Hrvatske, koju sam spremao ove godine, ona se takmičila i u masteru i takmičila se i u... Ovaj, u seniorskoj bikini kategoriji, ali ona je na svakom takmičenju bila najspremnija ubjedljivo od svih žena, pogotovo u masteru. I najbolje izgledala i mišićnom masovom i formom, ali uvijek je stavio na drugo, treće, četvrto mjesto. I djevojka koja nju pobjedi izgleda kao da ne trenira pored Elene. Ali ja sam s Elenom razgovarao, Elena, tvoja genetika je takva da ti kad uđeš u formu ti si prespremna. Ako izađeš poluspremna, bit ćeš debela na bini što se tebi više sviđa? Ona kaže, meni se sviđa kad sam u formi, kad sam čvrsta, kad sam puna, to izgled kojim sam ja zadovoljna. Ja da stanem na binu, poluspremna, ja ne bi imala samopouznanje, to nije to, to nije ono što se meni sviđa. Ja sam znao, ili možemo biti izvan standarda kategorije, ali izgledati onako kako mi želimo, ili možemo biti lošiji nego što zaista možemo da budemo i nadati se nekom boljem plasmanu. Jer ona je tu jednostavno prekvalitetna za, za, standard bikinja koji se trenutno traži u IPBU. Ja sam s njom otvoreno razgovarao i rekao, slušaj, možeš li zaći na takmičenje ili ćeš biti prva ili ćeš biti zadnja. <laughs> na, kraju je bila, na kraju je bila četvrto mjesto, a sigurno je bila bolja, od, neću reći od prvoplasirane i od devojke koja je bila druga i od koja je bila treća. Ali jednostavno i poslije takmičenja isto ovaj, glavni sudija koji je bio, kad sam ga pitao šta je, mislim, ja sam znao šta je, ali će od čovjeka pitati, on je rekao, ovo je previše, ovo nije bikini koji mi želimo. I ja sam to rekao, ali ona ne kaže, znam, svjestan sam toga, ali tu to izlet koji smo se ja i ona dogovorili da ćemo izgled na bilju. I u tom slučaju ona je znala šta može da očekuje, ali naravno uvijek se čovjek potajno nada da će proći bolje. naš. Ali je jako bitno kad imaš otvoreno, otvoren razgovor i kad objasniš, šta se može desiti u slučaju da je dobra, predobra ja kažem za, za kategoriju, onda je na kraju to lakše jer i podneseš i ono što je bitno jeste da si ti zadovoljan tom formom. Jer tu je razlika između ženskih i muških kategorija. Ti muš, muškarac kad se sprema u svim kategorijama se traži dobra forma, simetrija, je li tako, da su ti mišići ravnomjerno građeni, pogotovo u bodybuilding kategorijama, i to je to, da si tvrd, da si pun, da se vide separacije, da se vide vene u jedno, u, ne znam, više možda u men's fiziku, ali eto, ne, neću to spominjati. U svim bodybuilding kategorijama traži se nizak procenat masnih naslaga. Nema razlika između klasika i bodybuildinga. Spreman čovjek je spreman čovjek. Dok u različitim kategorijama kod žena traži se drugačija forma. Tako, to je najveća tukaj... razlika koliko kol je način treninga onda isto tako drugačije mislim da li onda evo sad u ovom slučaju što se spomenuo isto i jelenu i, i ovu marijanu ako se ne varam znači ako mi sad pričamo i tu treningu i ulaska u neku formu da li tu uh, više presuđuje onda način prehrane ili način treninga A... Što se tiče ulaska u formu, mislim da to ne, nema neke razlike što se tiče načina treninga. Ti kad uđeš u formu, ti si u formi, bez obzira kako treniraš. E sad, ako djevojka je na nekom limitu što se tiče mišićne mase i ne treba joj više mišića ili joj čak treba da izgubi malo mišića, normalno da će promijeniti tezite treninga, da će trenirati sa možda 50% mogućnosti, ostavlja dosta ponavljanja u rezervi, i jednostavno možda izbjegavati neke vježbe koje su recimo graditelji mišića, što mi kažemo, osnovne vježbe, već će se samo bazirati na izolacije, na pump, neće raditi progresiju sa, sa radnim težinama, već će ono trenirati 50% od onog zaista što bi mogla, kako bi održavala mišiće ili čak izgubila mišićnu masu. Sad Lela a, treba da izgubi mišiće i Lela trenira noge jednom svaka tri dana, gornji dio tijela odradi samo letenja i potisak za ramena, ona svakako gornji dio tijela nije trenirala preko godine dana, ali mišići se ne smanjuju toliko nešto posebno. I sad evo i noge bi je prebacila da trenira bukvalno samo na izolacijama i, i sa 30% radnih težine sa kojim ona zaista te vježbe može raditi. I cilj je da se mišićno smanji. E sad mogu reći da je ona promijenila način treninga. I to je razlika samo ako si na limitu sa uh, količinom mišićne mase koja se traži za kategoriju, treniraš mnogo lakše nego zaista što možeš i to je to. E sad, ulazak u formu to je kalorijski deficit i to je ti možeš trenirati na razne račne, različiti ljudi treniraju različito i uđu u formu. Neko će trenirati visoki intenzitet, nizak volumen, neko će sa visokim volumenom trenirati, obje osobe moguću formu, kalorijski deficit je taj, Mislim da kod žena pa nema toliko razlike u načinu treninga da će to dovesti do nekog mekšeg izgleda na bin. Mislim kao kod muškaraca, što kažeš, svi koji treniraju sa visokim intenzitetom u pripremama imaju punoću na bin i nekako su tvrđi dok ljudi koji imaju, treniraju sa više volumena, neko je nepisano pravilo da nemaju tu tvrdoću koju, koji imaju ovi koji su ono heavy duty star. E sad kod žena mislim da to ne igra toliko ulogu, jer realno žene i ne treniraju kao ono, na taj dezitet treninga ne primjenjuju. Jer je ovdje mislim da je tu genetika ipak odlučujući faktor opet. Ne znam, da. možda griješim, ali to je moje mišljenje. Sad, recimo, kad pričam isto o genetici, evo, i uzivno za primjer wellness kategoriju, Evidentno je da, da, kod wellness kategorije donji dio donji ekstremiteti, odnosno donji dio tijela, pogotovo gluteus e, i, noge, odnosno quadriceps u ovom slučaju, moraju biti onako. Pa ja bih rekao, baš za onu IBB ovu pravu i kategoriju moraju biti poprilično masterni. E sad, e, za ovaj... Da, mislim, to, to, to kako te, mislim, i gornji dio, već su i one u gornjem dijelu, ja Kad... mislim da i oni su, su sad, ono, pa sad pokušavaju da tu kategoriju wellness im je u NPC, u wellness je bio otišao malo previše previše da, uh, da, i sad oni su u zadnju godinu dana uh, neću reći kažnjavaju već ono preferiraju da pobjeđuju djevojke koje su više uh, ženstvene koje nemaju toliko da mišićne mase, jednostavno vidjeli su da kategorija odlazi u pogrešnom svijeru, zato što su žene koje su pobeđivale u kategorijama izgledale kao transvestiti, realno. I na prste jedne ruke si mogao nabrojati 12 djevojke koje izgledaju lijepe kao žene. Sad se to već koliko ja primećujem i na takmičenjima koja ja pratim i evo djevojke koje su ono najbolje, dosta, dosta se onako vodi računala da nisu prevelike i da zadrže i lactozu, I sad, kad pričamo to, o taj dio genetika je gluteus, znači onda, da li je u tom slučaju, pogotovo kod, kod, razvoja gluteusa, za nekoga koji nema superiornu genetiku, da li ste on kao takav može izgraditi, ili ipak sve to ovisi na kraju dana o genetici? A Može se izgraditi, ali genetika je genetika. Vidi, imaš djevojku koja će uraditi samo čučan i hip thrust i ona će na glute, evo, mislim, niku, niku znaš, šta njom si radio uh -huh. intervju. Evo, uzet ću Niku kao primjer djevojke koja jako dobro trenira, intenzivno trenira, zna da trenira, zna da dovede se do otkaza mišića. Nikakako god uradi vježbu, njoj gluteus preuzima Većinu, većinu tereta. Nije gluteus raste bez problema. Ona ima problem što je o kvadricepsi, iako ona sad većinu vježbi za noge radi, ajde recimo, kvadriceps dominantne pokrete i čučnja i svega ostalog. Kvadricepsi su mišićna grupa koja joj jako sporije raste nego gluteus. Ona kako god trenira njoj gluteus, odlično reaguje. S druge strane imaš djevojke koje suprotno, a, iako su ad recimo wellness look, imaju jako uh, razvijene kvadricepsa, ali malo gluteus. Kad ti pogledaš, zaista kad je onako analiziraš, pogledaš, kvadricepsi su dominantni, a gluteus je mali, ako ona trenira većinu vježbi kao gluteus dominantne pokrete i varijacije čušnja sa širim stavom i mnogo izolacija za gluteus. I ne trude se toliko možda da kvadricepsi se povećaju, ali kvadricepsi se hiperespondiraju na trening. Znači to je drugi slučaj. A imaš treći slučaj devojke koje i gluteus i kvadriceps raste koji izvode. E sad, normalno, ako ti kvadricepsi rastu u lagano, a gluteus ne, više ćeš ga trenirat, kvadricepsi ćeš manje, kako bi ja, recimo, koliko toliko uh, uspostavio se balans ili obrnuto. Ali opet, na kraju krajeva, djevojke koje su genetski dominantne će uvijek imat prednost u odnosu na djevojke koje se mnogo, mnogo više moraju truditi da poprave određenu grupu mišića na nogama. Naravno, svi možemo da popravimo i povećamo određenu grupu mišića. Ali da li ta grupa koja je bila slaba bude odjednom dominantna, mislim da to još nisam vidio, da je neko uradio, da je od lošeg gluteusa napravio vrhunski gluteus, može biti da je od lošeg ili slabijeg gluteusa napravio dobar gluteus, koji je mišićno veći, ali da je to gluteus odjednom koji je dominantan i koji se toliko razvio, ja još nisam vidio da je neko to uradio. Tako da, mislim da je opet na kraju genetika ta koja koja će nam grupa mišića biti dominantnija, a koja će bolje reagovati na trening. Da, mislim da uh, onako dosta do, Jer vidi, dosta je to... ima jedna ovdje a ima jedna wellnessica, ona je bila peta na olimpiji Giselle se zove uh, peta na olimpiji je bila ove godine mislim da je i prošla je bila peta ili četvrta a nije bitno, uglavnom to pet na olimpiji pobjedila je, mislim da je New York pro bila druga a poslije toga je pobjedila, mislim Pittsburgu na takmičenju uglavnom cura je primjer svjetskog wellnessa. i ja sad gledam kako ona trenira u teretani a ja, bukvalno ono vidim svaki tren koju vježbu radi znam pa mi je trend program jer ja sam neko ko posmatra ljude u teretani znaš e, ono radim svoj posao ali ja vidim šta ti radiš i vidim kako treniraš e, snažna jest radi dosta volumena ali dosta radi sa Uh, nekim ad recimo pump treninzima i ona ima jako dobru genetiku da ona reaguje na te treninge. Ja dosta djevojaka znam koji treniraju bolje nego ona, što znači intenzivnije, ali nisu ni, ni, ni svjetlostna godina. Svjetlostna <laughs> godina je razlika u količini mišićne mase. Zato što ona jednostavno ima genetiku, kako god ja mislim da ona trenira, ona će biti bolja od 95% prosječnih vježbača, kako god trenira. Ali ona ako se samo 5% potrudi da malo intenzivnije trena ona, ona je peta na svijetu. Znaš, i do dosta, dosta, te kad vidiš te ljude koji su na visokom nivou, vidiš da jednostavno ne rade ništa posebno, ali to je to, rastu od onog što rade. Dok mi, ono, dok ostali djevojke, dosta sporije napreduju, to je to. Da, da je to nekad, Šta god da napraviš, šta god da uzmiš. Bravo, upravo neće, to kad si spomenuo šta god da uzmiš. Vidi, istina je, pogotovo, Ad, ja reći sad za MPC Federaciju, ovo je moje mišljenje, da što se tiče VMS kategorije mora jednostavno žene da moraju da uzmaju veću količinu anabolika da bi postigle taj izgled mišićavosti, naravno u zavisnosti opet od genetike. Dobre djevojke, kvalitetne djevojke, djevojke kojim, kojima je genetika naklonjena, ne moraju da uzmaju velike doze zato što im genetika omogućava da sa minimalnim dozama izvaredna napredak ostvari. A s druge strane imaš onda djevojke kojima genetika nije bogom data i one da bi napredovali približno kao ove što imaju genetiku, moraju da uzmeju trostruke i doze nego, nego, ovaj, djevojke koje imaju genetiku. I tu dolazi do toga da je, da je wellness postao a, kao transvestist show. Zato Upravo zbog toga što jednostavno su neke djevojke pokušale sa većom količinom anabolika da postižu taj izlijed. Na neki način količinu mišićne masije su postigle, ali e, posljedice su bile viralizacija koja se desila gdje je se kompletna faca osobe promijenila. Znači, to je jednostavno. I to se vidjelo na takmičenjima. Ti kad pogledaš lica, ti žena, ti da... da odsjećaš donji dio tijela da poredaš glave, ti ne znao da li su to našminkane muškarci ili žene. Znači da ono, otpiliš donji dio tijela. I to je došlo do toga da su oni sad počeli da, da, da kažu ok, ovo je očilo previše, sad vraćamo se u neki, ja recimo, blaži oblik wellnessa. Hvala Bog da je tako. Pa da, mislim, svi, svi znamo rizika toga. To što kod žena je, je generalno da, puno, puno, tiče... puno, puno govori taj dio što se tiče nus gubitak ciklusa vidi, i sve ostalo. E, ja, evo, ovako, ja, mislim, ja sam iskren, ja ono, mogu reći to što ja znam, što iz iskustva, što znamo od nekih, recimo, ljudi koji su mi iskreno rekli kako stvar stoje, koji se takmiče na, na vrhunskom nivou, ja nemam djevojke koje sprijevam za Mr. Olimpiju, nemam djevojke koje se takmiče kao pro, ali se družim u krugu ljudi koji imaju i koji će mi otvoreno reći, a ne ono, razumiješ, slagat. I uh, ono što želim da kažem jeste da jednostavno kod žena, što se tiče nuspojava, najteže nuspojave su upravo ta viralizacija, što, je, što znači da žene postepeno postaju muškarci. Znači, žena neće imat problema otići u jetra, u, šta će jetra otići na 20 mg anemora, to ne može tjetra od toga otići. Ne, neće ti bubrezi zatajiti, to su doze koje su 50 puta manje nego što muškarci uzmaju. Neće doći do tih zdravstvenih problema, ali su posljedice mnogo gore radi upravo to. Jednostavno uzimaš muške hormone ili određene hormone koji te pretvaraju u muškarca. Promjene su na licu, na glasu, na, na dlakovosti kod žene, jednostavno vizualno se žena mijenja i kad pogledaš 5-10 godina, kompletna promjena je, najveće promjene su u licu i naravno u količini mišićne mase. I to su promjene koje se ne mogu Ti Jednostavno, kad dođeš do toga da to jednostavno ne možeš popraviti. Žene nemaju neke te zdravstvene probleme što se tiče jetre, kažem, bubrega, ne znam, problema sa pritiskom da dobije srčani ali viralizacija i, i dobijanje muških karakteristika, to je najveći problem potpuno drugačije. Gubitak ciklusa, to je ok, to dolazi i djevojke koje se naturalno takmiče će izgubiti ciklusa ako je procenat masnih naslaga nizak. To je normalna upotreba na i može to da ovaj, kako se zove također, da izbog zbog toga se izgubi ciklus, ali 90% djevojaka gubi ciklus zato što se za određene kategorije spušta procenat masnih naslaga nisko i ciklus se izgubi. Isto tako ciklus se vrati čim se djevojka udeblja i čim se po poveća procenat masnih naslaga. Ali problemi kod upotrebe steroida, duži vremenski period kroz godinu i u većim dozama je ta viralizacija koja jednostavno kad se desi, ako je to teško, popraviti, pa čak ja ne znam i da je neko to može da ono, obrne taj proces. Pa da, pa mislim da, da ako pričamo, evo i šta si rekao za dozu anavana, to je, to je definitivno mora biti puno veća doza na, na puno duži period da, da, da se tako nešto Da, problem je što ono, cijele godine se nešto koristi kako bi stalno napredovao ne prave se pauze i onda se ti efekti realizacije samo nakupljaju, nakupljaju, dok ti kod muškarca ti možeš imati taj blast i cruise, što danas više manje svi rade. Ako žena, to ne možeš imat zato što konstantno onda praviš nuspojave jer će nam moraju da, da, se, da se skinu sa upotrebena bolika, pa opet, ali čim se skinu, sve što nisu izgradile prirodno vraćaju se u, u gube mišićnu masu jer to nije nešto što njegovo tijelo prirodno može održavati. Ti uzmiješ jedan ciklus, dobiješ dvije kile mišića, a dva ciklusa nije bitno i ti se skinješ i to održavaš do kraja života. Ne. Čim se skineš, ti se vraćaš ono stanje koje je bilo prije. I onda kad neko vidi da nazaduje, onda ne, nema više ono prestaje, već kontinuirano se uzma tokom cijele godine i onda se tu dešava problemi sa viralizacijom i ono jednostavno tijelo se mijenja, hormonalni panel kod žene se mijenja i to dovodi do posljedica. Kažem, to je najviše u prisutno u ovim kategorijama kao što su i wellness, Ha i ovaj, kako se zove, ženski, on je to kao figur. Da, da body fitness. Figur, jer evo, iskreno, sad sam bio na takmičenju, u, bio sam i u ovoj Budimpešti, pa sam išao u, u Rumuniju, bili smo u Bukureštu, pa smo išli poslije toga sad u Prag i ti u backstage -u vidiš te žene koje stoje na metar od tebe. Ti na bini kad vidiš ona je na šminka, ona ima šminku, Ok, malo se srela, ali ti kad tu ženu vidiš uživo na metar, stari moj, <laughs> iskreno nije, nije lijepo. Nije lijepo, jer ja. po meni, ono, ako neko želi da zadrži, da bude dobar takmičar, da zadrži uh, ženstvenost, tako da kažem, sve preko uh, bikini kategorije može da bude tu mač, eventualno wellness, ukoliko imaš genetiku, da se zaista wellness uz minimalnu potrebu anabolika ostale sve kategorije, znači figure, evo, pićam za figure, nema šanse da, da zadržiš uh, ženstvenost i da, da, da si na nekom nivou koji, koji se traži za vrhunske rezultate. Dok u IVB federaciji, pa mislim da, da može u sve tri kategorije, zato što je standard mišićavosti različiti, zato što se traži manje mišića, pogotovo IVB sad koji je ovaj, body fitness u IVB, pa wellness, dosta su djevojke i mišično manje i ne traži se tolika ove, spremnost što se tiče procenta masnih naslaga. Tako da, postoji razlika između federacija, ali koliko ovo neke djevojke budu slušale i gledale, dobro budite oprezne, jer na kraju krajeva o, treba, treba i poslije takmičarskog dijela nastaviti da se živi i biti normalni i zdravljeni. Pa da, sigurno, i kvanta i kvaliteta kemije ja, ja ti mogu reći, barem evo iz onoga što sam ja vidio, da svaka žena koja je koristila anavar, ali da je stvarno bio anavar, nije imala apsolutno nikakvih problema, a svaka žena koja je koristila anavar, a bio je zapravo ovim Troll, vrlo da, vjerojatno. Troll, nice. da, ili nešto drugo, te su sve, mahom, sve su imale problema. Znači, nijedna, da, Lidic, nije, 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 nije se desilo da nije imala nekakav problem apsolutno apsolutno ali ja vidim mislim ja opet kažem svak, ja nisam protiv toga ja, to, to je jedan dio takmičarskog sporta koji je nužno zlo i ono što je samo bitno jeste da osoba kada to želi da ga uzme na bolčke struire da ona to odluči ne da neko drugi odluči da je svjesna i posljedica koju može da ima ali isto tako da može da Neću reći prilično sigurno koristi i bez posljedica, ali uz minimalne posljedice ukoliko koristi to pauzama i ukoliko koristi minimalne doze. Kao što si ti rekao, najveći problem je tržište gdje ti možeš lagano da kupiš umjesto uh, anavara Vistrol koji na istoj miligramaži, recimo da uzimaš 10 mg dnevno, ima mnogo, mnogo jače nus pojave za ženu, u, u, istoj, u istoj, količini nego Vistro nego Anavar. Tako da je problem koliko ona misli da, da koristi Anavara, koristi Vistro, ima nus no jednostavno nije ona kriva, krive neko drugi. Ali to već kad se desi, teško je da, da, teško je da se popravi. I upravo je to ono što, što je najveći problem. Da li je zaista ono što koristiš 100% to? Eto. Pa. To, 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 treba biti vrlo oprezana, da, treba biti oprezan na tu treba biti oprezan i kažem, do dosta, dosta, ono, moraš do, do, dobro da se da istražiš, da se zapitaš šta ti je cilj, kažem, ja nisam protiv toga, smatram da svako treba za sebe da odluči i s druge strane, ono što jeste, jeste da je mnogo dezinformacija i od strane trenera i od strane onog što možeš pročitati na internetu i normalno i ja sam na početku kad sam učio o tim stvarima i kad sam se informisao, čitao forme, gledao razne YouTube kanale koji pričaju o tome na kraju, kad sam zaista platio edukaciju i kad sam želio da naučim iz pravih izvora, vidio sam da je pola onog što se, ajde recimo, savjetuje i što su neki savjeti koji generalno možete pročitati na internetu ili dobijate od raznih trenera, više manje bro science. E, ja ću evo svima, sve žene koje žele da, da, da se edukuju. Da li znaš ko je John Jewett? Da, kako ne. J3U University. Mm. Oni imaju jako dobru edukaciju. Imaju edukaciju koja se zove female model, gdje su bazirali svoju edukaciju na upotrebi anabolika za žene i šta trebate da radite, kako treba da radite, šta treba da provjeravate, šta su nus pojave. Svako može da pristupi, da plati edukaciju koliko želite da se informišete iz pravih izvora i naučite nešto što je, recimo, ima i znanstvenu pozadinu, što je science-based, da ne samo ovaj trener je rekao ovako, ovaj trener je rekao onako, zaista dobra edukacija koju bi preporučio svakom ko može sebi da preušti. Koje, koje, šta bi evo spomenuo da je nekako na, najveća, možda nešto što je bilo najiznenađujuće za, za tebe onda u tom slučaju? E, š, na što tačno misliš, sam mi reci? Pa da, da si mislio da je ono mehanizam nečega da se koristi nešto zbog XY, y, ono si na kraju isto shvatio. Pa vidi, da zapravo, dosta, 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 je to, dosta žena, evo, pr prva stvar jeste koju dosta i bodybuildera, dosta je žena Mislim da postoje određeni steroidi koji su Uh, koji, ti, koji tope masne naslige. To ne postoji. Znači, anaboliški steroidi su većinom dizajnirani za povećanje mišićne mase ili eventualno retenciju mišićne mase u kalorijskom deficitu. I uh, dosta, dosta zabluda je kao kad nekog pitaš zašto uzimaš anavar, zašto uzimaš vinstrol, da se izreže. To, to je ono default odgovor. Misle da, da će im to pomoći da postignu formu i ono, to je, recimo, glavni, glavni onako, mit koji bi naveo pod broj jedan. Pod broj dva, što se tiče doza, mnogo, evo, ja, meni su se javljali rekreativci, djevojke koje nikad nisu se spremile za plažu, a kamoli da su izgledale, da su blizu takmičarske forme koje su uzimale anavar bez problema 20-30 mg dnevno, 4 5, pet, šest, devet, sedmica, nije bitno takva doza vam ne treba. Znači, ako vama treba više od, hajde reću, 10 mg da postignete formu za plažu i da postignete nivo mišićavosti koji je potreban za, za bikini kategoriju, vi nešto radite pogrešno. Znači, ako vam treba više od 10, ali sam se javili djevojke koje su uzimale 30 mg bez problema dnevno, ali nisu, pažem, postigle izgled ni, ni, ni prosječnog rekreativca spremnog za plašu. E, to je, to je neka stvar koja misli da više će možda, brže će napredovati sa većom dozom, u većem slučaju imat ćete većinu spojave. Jer niste neke osnovne stvari posložne onako kako treba, nemate kontinuitet sa, sa prehranom, sa treningom. E, jako dobar citat sam pročitao, prije možda recimo dvije sedmice neko je podijelio na story da bi bio takmičar bodybuilder prije svega moraš biti bodybuilder šta bi to značilo takmičarski bodybuilding je ti je samo neka zadnja stepenica bilo da je riječ o ženama ili muškarcima takmičarski bodybuilding je samo zadnja stepenica u, u tom nekom tvom putovanju ti ako nisi bodybuilder po navikama prije nego što postaneš takmičar, što znači da znaš koliko jedeš kalorija, znaš da, da brojiš kalorije, da vagaš hranu, da redovno treniraš cijele godine, da, da, radiš kardio, da izgledaš pristojno, za tebe ni, ni, nisi još spreman da uopšte se razmišljaš o takmičenjima. Šta se dešava? Javljam se djevojke koje u životu nisu odradile tri sedmice dijete, koje nikad nisu pratile unos kalorija, koje nemaju nikakve osnove izgrađene, i ona se želi spremati za takmičenje. Ti prvo moraš godinu dana provesti kao bodybuilder i biti mali bodybuilder sa svojim posudicama, hodat, mjerit vagati obroke, da bi uopšte razmišljala da se spremiš za takmičenje. Ali one misle, eh, meni samo fali da ja uzmem manavar, ja ću biti takmičarka. To je, to je razmišljanje takvih devojaka koje se Samo je to fali. <laughs> Ali u stvari fali je sve sve ostalo je fali zato što nema izgrađenu bazu i jednostavno nema te karakteristike bodybuildera da ti živiš to svaki dan bez obzira da li se takmičiš ili ne, ti živiš lifestyle. Da, to je ono, znaš, ja ništa izgledao tak kao ti da uzimam to Samo što ti Samo da uzmiš, da kažem uzmi, uzmiš, kašla te sprečava. <laughs> da, ali, ali pazi, ovo što si isto spomenuo, mislim što sam ja vidio, ono, bezbroj puta, uh, uh, bez obzira, nije bitno sad radili se o muškoj ili ženskoj osobi, sprema se za dinu, sprema se za plažu, nebitno, i sad želi, želi skinuti još malo body feta, i treba, ne znam, ima period od treba mu još, pa ajmo reći, ili treba joj tri tjedna. Neće ništa promijeniti, neće ništa napraviti, nego će povećat klen i te tri. Da, da. I to je to, znaš, ali neće kardio, ništa. Ja. rana i stali povećat će te tri će se izdefinirati. To, vidi, to je to, zato što im ili to govori trener ili su ne čule od nekog da tako je treba. Mislim, to niko ne može sam od sebe, to, to mi treba. To ili si čuo da je neko uradio ili si dobio savjet od nekog ili si negdje pročitala da to tako treba. Znači, to ne, ne može niko sam od sebe izmisliti osim ako ti nije ta informacija od nekud ušla u glavu. Da, jer, jer jednostavno ona, a mi se gledaj, što to što sam kažeš ne postoji anaboli koji služi isključivo za za sagorijevanje masnog tkiva, ali kad ljudi misle da, da, da postoji povećavajući ga logično misle da će sagorijevati više masnog tkiva. No. Znaš, naš logički kad kad razmišljaš mehanizam bi mogao djelovati tako, ali, ali je praksa nešto, nažalost, na, na u, u potpunosti druga. E, koji su tvoji sad neki planovi sad za ovu sljedeću godinu, rekao si da krenu, to možda bi se nešto spremao, možda ne bi... Pa vidi, se jer... premao za takmičenje, to će biti definitivno u dijelu, jesenskom dijelu sezone jer mislim da bi mi još fali mišićne mase i da, evo sad kažem, radim neku dijetu lifestyle dijetu, da se spusti neki procenat masti naslaga u 10%, uh, i onda ću vidjeti da li ću to održavati ili ću krenuti onda opet neki lagani suficit, jer mi treba još jedan period suficita uh, da dobijem možda još jedno do dvije kile mišića, da bi se mogao ono, takmičiti u klasik bodybuildingu, a da budem u jako dobroj formi i da budem na vrhuncu sa kilažom. Jer ja sam, 106 kila mi je bio limit. I imao sam na vaganju 106 kg, iako sam noć prije imao 103 kile, ali sam spustio 3 kile za noć i ujutru i prošao sam vagu, ali realno forma mi je mogla biti bolja značajno. Tako da smatram, ako dobijem 2 kile, mogu biti u mnogo boljoj formi i dalje da ostanem u klasik bodybuildingu. Jer to je realno kategorija u kojoj se ja mogu takmići da budem konkurentan i ole klasik fizik još sam tu daleko, jer mi treba za klasik fizik još 4-5 kila mišića da popunim kategoriju. Mislim da da još nisam za, za, za tu kategoriju, definitivno mog se takmići tobe, ali recimo realno da za klasik bodybuildinga imam ono dobru, dobru formu i da sam knap sa ovaj sa ekilažom. mislim da bi ja s tim bio zadovoljan. ali mislim da mi još treba jedan ciklus mase da, da bi to postigao. Pa da, mi čekaj, za, u Classic fiziku uh, na tvoju visinu, koliko, koliko pa vidi, maksimum možeš ja imati tijela? Pa vidi, u ovom elitu 109 ili 110 limit, a u MPC -u je 114. Znači, da, to je tih da, 5 da kilo velika razlika. To je sad ono, pričaj mi bajke. <laughs> <laughs> da. Da, da, mislim, gledaj, to je stvarno veliko. Znači, 114 kila na bini čovjek da ima, bez obzira da li ti imaš metar 80, metar 75, metar 95, koja to čitaš kg na bindi da imaš, to je 114 kila. kila. Ček, koliko je Andrew and Jackson visok? Pa jel, on je niži jel... od mene, imam sliku, on je možda metar 82, 3, nije više. Jesi vidiš ja, ja sam mislio da je puno više čak. Ne, ne, on to je on je metar 82, 3, on je najveći bodybuilder kojeg ja eto poznajem. Da. I on, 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 je, on je, šta ja znam, 300 poundi u F sezoni, no takmiči se sa 286. Znači, to je bukvalno 135 do 140 kg na bin. A niži od mene preko 10 cm. Da, samo što je smiješno što kad gledaš njega kraj drugi bodybuildera, shvatiš koliko su drugi svi niski zapravo. Da, da, da. Kad je on netar 82, Dvaj, to negdje da, okay. moje visine, kužeš a svi su mu do, do ramena praktično. Da, da, pa če, tako da... Ne, nevjerojatno. Znaš, ne, nema to neko, kažem, ni u klasik fiziku, a, nema ni jedan čovjek da je 1,90 visok. Ima ovaj jedan, što sam ga pratio, Poljak, ja mislim da je, on je skoro 1,95, ali takmiči se ima pro kardu klasik fiziku, ali nikad nije ušao u top 5, što se tiče nekih običnih takmičenja po Evropi, ono, pro takmičenja. Znači ima, na prste jedne ruke možeš nabrojati ljude koji su preko 92, 3 visoki da imaju pro kapt. Znaš, nije... Pa nijem. Je istina, je najviši, najviši tko je bio baš open bodybuilder je Greg Kovaksin, mislim, da, i Greg Kovacs, to je on, to. Da, da, i bilo je ovaj jedan, ne znam da li ga pratiš, on je britanac, The Giant mu je bio na, nad, mislim, tako mu je bilo na Instagramu i dan, danas je... E, Jamie se zvao, on se takmičio u bodybuildingu, on je bio moje, on je moje visine 194-195 uh, ovaj, centimetara, imao je oko 300 poundi na bini. Sarčev ga je spremao zadnje takmičenje, pa sam ja ga pratio preko toga, onako mi je bilo zanimljivo što je čovjek visoki, zaista ono, nadimak mu je džajent i on je na bini. Super je, onako pojavamo malo bini kad čovjek stane 135 kila i gleda mršavo, <laughs> što da ti pričam. Ja vjerojatno, ali pazi, ja. kako kak to ovo, ovaj, jesi se bavio ti kojim drugim sportom onda? Pa dobro, ja sam trenirao košarku ono, dok, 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 sam, šta ja znam, tim nekim do 20. Te godine, ono, trenirao sam košarku jer sam bio visok, da sam sad bio neki talent, iskreno i nisam. <laughs> <laughs> Kažeš, nije, nije istina da treba samo biti visok za košarku. Da, klošarku, nije istina, <laughs> men, meni je moja motorika, ono, pa žen, pokretan sam, okretan sam ko vagon, tako da, ono, uvijek sam bio nekako, ono, šesti igrač, što se kaže. <laughs> Pa dobro, da jedino ajde, ako imaš možda 2,20. Dva, pa vidiš, pa ajde, da, ja imam 1,95, danas su ti playmakeri 2 metra. To je ko, moderna košarka, mislim, danas je centar 2,20, playmaker su 1,95, 2 metra, a ja sam imao brzinu teškog centra, a visinu playmaker. <laughs> da, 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 ja <laughs> sam ja mislio ja isto, ovaj jedan period, nisam opće gledao i kad sam gledao neke utakmice, gledam Kari, ja sam mislio da je Kari listok metara 80. Znaš, no, s obzirom kako izgleda, nas da, u ono, da. u nasu pro svih ostalih, ono čovjek metar 95, tvoje visine. <laughs> Neko, kakvi su ovi ostali, onda on rekao, nemam ja bez zapravo Tako zapravali. da je sad i košarka, ono, što je nekad playmaker bio 1.85 85, sad je 1.95 95. Da, mislim, to je bilo. no, ko je bio ni za je bio dosta nizak. nizak. Pa da, ali to je, to je, to to... je bilo prije 20 godina. Pa, pa ne, to, pa ne, da. Pa de, da, de, de, de da, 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 Tarik, dobro, ne, ovaj, znam da je kod tebe već lagano kasno, ti da. ćeš ovaj, sigurno i, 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 u krpe, hvati, puno na razgovoru, ponovit ćemo naravno uskoro. Ovaj, Nema ja ću, ja mu, drago Možemo, možemo naravno ovaj, možemo i s nikom zajedno pa da prođemo sve te ženske pripreme, malo, malo specifičnije, da to isto malo približimo ovaj, ljudima kako to se zapravo izgleda jer, jer onako mislim da, da kod nas na našem tržištu, ovo što sam ti rekao, jednostavno nema nekakve prilagodbe nego, nego cure nažalost rade sve ono što muški rade samo u manjim poličinama da, količinama, jel? da, da. da to, je, to, je, to je baš velika velika greška i to je baš A... jako veliki problem prije svega Marko hvala ti hvala ti na pozivu, jako drago mi je bilo da, da sam ti bio gost večeras samo bi ovo, završio s ovom rečencom manjak edukacije, to je ono što fali svima nama, što je uvijek falilo pogotovo a recimo na Balkanu i dosta je dezinformacija i to nekog bro sajensa. Ja sam neko ko kad god ti meni nešto kažeš, objasniš ili daš mi bilo kakvu informaciju, mene zanima zašto. Ja uvijek pitam zašto. Uvijek sam bio neki neko koji je tražio više od odgovora, e to ti je dobro za to. I uvijek sam želio da ja razumijem zašto ja uzimam ovo, zašto uzimam ovo, čemu je razlika između ovog anabolika i ovog anabolika, kakav efekat ima na, na hormonalni panel, šta je bolje za za mišićnu masu i uvijek sam tražio odgovore na sva ta pitanja. I trebalo mi je bukvalno 10-15 godina da pronađem dio nekih odgovora koji su me zanimali i sve dok nisam se nekako okrenuo ljudima koji su, ajde recimo, to debelo naplaćivali, neću reći debelo, nije to, nije to sad ne, ne, neki novac koji ne može da se izvoji, ali koji su svoje znanje na tom području naplaćivali i koji su mi davali kvalitetne informacije, informacije za, za koje stoji neko pojašnjenje koje ti možeš razumjeti. I to je ono što je problem na Balkanu i generalno i na Balkanu, ali i na društvenim mrežama, zato što informacije koje se plasiraju ne moraju nužno da budu 100% tačne. To može biti ili polovično tačno ili 70% tačno ili potpuno netačno, ali ja to kažem i ja možda imam rezultate i možda moji klijenti imaju rezultate i automatski to znači, a to je ispravno. Nije. Bez obzira ko vam da bilo kakvu informaciju, Tarik, Marko, neki deseti trening, trener, imate pravo da pitate, imate pravo da tražite objašnjenje zašto je nešto tako. Ako vi to radite svojom voljom i naravno ako želite bilo što da uzmijete, tražite, nek vam trener objasni tražite, informište se i na kraju krajeva informište se iz više različitih izvora i na, pokušajte da sami donesete pravilnu odluku. Pa gledaj, da, ja slažem u potpunosti. Meni je nevjerojatno da je u 2024. godine ljudi još uvijek ne koriste Google i sad će GPT kao neki ono vrlo, da, vrlo, da, da, da. vrlo moćan alat. Mm ti, ti, ono, ja isto kako god informaciju dobijemo, bilo čemu da se radi, ne mora uopće biti povezan s bodybuildingom, ja ću ili, ako mi je kao malo sumnjivo, ili ću ići provjeriti da vidim, barem pokušat provjeriti, da li je to stvarno tako, ili ću ići provjeriti koja pozadina iza toga da bi naučio više. Ali nikad neću uzeti ne, neku informaciju zdravo za gotovo, i to je tako, jer je to tako rekao XYZ. Da, mislim. da, je, jedna, jedna anekdota iz arhive, e, vidi, prije, prije nego što je počelo s društvene mreže, bili su samo forume. I ja sam, prvi forum koji sam se učlanio je bio je Teretana net forum. E, mislim da je forum Teretana net. Tu sam, da, mislim, tu, da. To da, mi je, da. to mi je bilo, to je bilo eto sad. I tada ono, više, ti nisi mogla da otvoriš, u stvari, ja nisam imao hrabrosti da otvorim novi topik i da postavim pitanje koje me zanima, jer ono, hoću postaviti nešto glupo, razumiješ i onda ljudi te uhvate u komentarima, nemoj to da pitaš, ima na forumu i kogod je postavljao ranije pitanja, dobio je potraži forum. mene kad je nešto zanimalo, ja sam znao sedam dana pretraživati forum, Tražeći, uđem u, na primjer, uđem u temu prehrana, rotacije sa ugljuhojdratima. Ja sam sve jedan topik unazad u, u, osam godina znao pročitati o rotacijama sa ugljuhojdratima, kako bi ja razumio šta su rotacije sa ugljikovim Jer Svi se spominju neki star carb cycling rotacije sa ugljikovim a niko da mi objasni što je to. A ne mogu da pitam, reće mi imaš na forumu da pisano. Znači sedam dana sam znao tražiti odgovor na jedno pitanje. A danas ljudi hoće uđeti u inbox, sport e, možeš ti mi reći to i to, ni zdravo, ni dobar dan, ni Marko, izvini. Imaš ti vremena da mi odgovoriš već hej, šta kažeš za to koliko da, da uzmem ili šta da uradim. E, to je razlika danas i, i nekad prije, jer ljudi jednostavno ili ne žele ili neće da se potrudi, jer su glupi pa misle da će dobiti sve servirano. Pa, sve, treba instant, isto kao i rezultate, tako misle da, da će dobiti to. Hvala još jednom, ponovit ćemo, gled, sigurno u skorije vrijeme. Uh, odmori se. Ostanim još malo na liniji, samo da video ovaj prenesemo do kraja da, i da. čujemo se ubrzo. Halko, hvala. ti, uvodnu noći. Nadam se evo da, da nam se skupi malo tema, pa ćemo opet kad bude nešto aktualno, vidjet ćemo kakav je feedback.